Ako ste fitness trener i pronalazite se u sljedećim stvarima, vrijeme je da nešto napravite da promijenite situaciju. Znači prva stvar, ako radite previše, znači ako radite 10 sati i više, imate velik broj treninga u danu, znači da nešto ne valja. Druga stvar, ako ne možete uložiti u svoje znanje, znači ako ne možete uložiti 100 eura u neku edukaciju, znači da isto imate problem što se tiče financija. Sljedeća stvar, ako imate problem da se ne družite sa ljudima koji su uspješni od vas u poslu, znači niste okruženi, znači to je isto problem. Sljedeća stvar je ako ne vidite napredak, znači morate vidjeti napredak i svakodnevno napredujete dalje. I sljedeća stvar, zadnja, ako se vidite za 10 godina da ovo isto radite, da niste unaprijedili posao, popravili, onda je to problem. Znači, javite mi se, postoje koraci što se mogu poduzeti da se to ispravi.